Ne tražite previše. Nemojte misliti da ste veći od bilo koga. Budite mekani, poput voska, a ne oštri kao igla. Ako ne želiš zlo, reci, uči i ne misli zlo, jer ako o nekome govoriš dobro, uvijek ćeš biti srećan. Ova sreća je raj. Ako o nekome govorite loše, uvijek ćete biti nesrećni. Ova tuga je pakao. Kada pričate o svojim prijateljima, vaša unutrašnja bašta, bogata ružama, će procvjetati. Kada govorite o svojim neprijateljima, vaš unutrašnji vrt se puni trnjem, a vi postajete pod stresom i iscrpljeni. Rumi je živio životom tolerancije, skromnosti i poniznosti. Uvijek je promovisao transformaciju, mržnje u ljubav. Rekao je, ako želiš da voliš svog neprijatelja i želiš da neprijatelj voli tebe, pričaj dobre stvari o njemu 40 dana. Tvoj stari neprijatelj će postati tvoj prijatelj, jer postoji put od srca do jezika i od jezika do srca. U velikodušnosti i pomaganju drugima budi poput rijeke. U saosjećanju i milosti budi kao sunce. U prikrivanju tuđih mana budi kao noć. U bijesu i ljutnji budi kao mrtav. U skromnosti i poniznosti budi kao tlo. U netoleranciji budi kao okean. Ili se pojaviš onakvim kakav jesi, ili budeš onakav kakav izgledaš. Rumijeva filozofija o tome kako da živimo svoje živote i dalje je relevantna za savremeni život u 21. vijeku. Ako se već niste subscribe-ovali na ovaj kanal, pravo vrijeme je to da uradite sada i tako podržite naš daljnji rad. I ne zaboravite da uključite zvonce kako bi pravovremeno dobijali obavještenja o novim videima. Hvala svima!